Dobar vam, koji već jeste dio dana. U sklopu ovog videa pokazat ću kako jednostavno možemo animirati dječje crteže. To ćemo napraviti pomoć alata dostupnog na internetu. Poveznicu do alata stavim u opis ovog videa. Kada ga izravno otvorim u mom internetskom pregledniku, ne dopušta mi da nastavim. Vjerojatni razlog je to što koristim dodatak za blokiranje neželjenog dijela stranica. Ako imate isti problem, stranicu možete otvoriti u inkognito načinu rada. Tu sada uredno mogu kliknuti na gumb Get Started. Nakon toga pita me da učitam fotografiju dječjeg crteža. Ja sam je priredio par i učitat ću prvu fotografiju. I zatim ću kliknuti na gumb Next. Radi analizu fotografije i nakon toga me pita želim li pomoći njihovom istraživanju. Ako se složim, dajem dopuštenje da učitanu fotografiju i aktivnosti koje ću raditi iskoriste za poboljšanje ovog alata i svega što će iz njega proizaći. To mi je u redu. Dolazimo do idućeg dijela gdje on na učitanoj fotografiji traži lika kojeg će animirati. On je tu solidno prepoznao mene, jedino mi je desnu ruku skratio, pa ću ja to proširiti. I recimo lijevu ruku ću isto malo proširiti. Kada sam zadovoljan da je lik dobro označen, kliknem na gumb Next. Nakon toga on u sklopu označenog dijela prepoznaje dio koji je vezan za samog lika. Ovdje je dosta dobro prepoznao mene, recimo zanemario ovaj dio koji nema veze sa likom. Kliknut ću na gumb Next. U idućem dijelu odredi kostur tijela, znači neke glavne točke tijela. Ako prelazite preko točaka, ispiše vam o kojem dijelu tijela je riječ. Recimo ako kliknemo ovdje, riječ je o desnom oku, ovdje o lijevom oku, lijevo koljeno, desno koljeno itd. Mislim da ovu nogu može malo preciznije, da se može malo preciznije označiti, pa ću pomaknuti ovako. Recimo, tako. Ovu nogu čisto malo bolje. Recimo tako. Malo ću i ruku popraviti. Tako, recimo da je sredina lica ovdje, oko mi je tu, drugo oko tu, uho mi je ovdje malko cviše, drugo uho recimo tu i otprilike to je to. Kliknut ću na gumb Next. I nakon toga animacija je spremna. Evo vidite, znači, lik ovdje animirao kako skakuće. Možemo odabrati drugu neku animaciju. Sada lik maše prvo s jednom rukom, pa s drugom i pritom skakuće. Dostupno je nekoliko oblika animacije, recimo jedan borilački. Znači možete ih pogledati sve, ako vam se neki jako svidi, možete ga podijeliti. Kliknem na gumb Share, otvori mi prozor, pretpostavljam Windowsa 10. Zanimljivo ovo Copy Link, znači gdje dobijemo link koji kopiram i ako ga otvorim, prikazat će animaciju koju sam trenutno odabrao. To onda možete podijeliti na društvenoj mreži ili poslati nekome. Ok, možemo pogledati još neku animaciju, recimo ovu. Mislim da je dosta dobro i simpatično ispalo. Nakon ovoga idem učitati drugu fotografiju. Odabrao sam jednu fotografiju gdje je više likova, jer me zanima kako će se snaći u toj situaciji. Kliknut ću na Next. Nakon toga ću opet dopustiti da koriste fotografiju i sve ostalo za istraživanje. I ovdje sad vidim, on je označio jednog od likova. Ovo je obiteljski crtež koji je Ante napravio. Ako gledamo po veličini, ovo je supruga, znači označuje suprugu. Malo ću proširiti da ruka potpuno bude obuhvaćena.
i kliknut ću na next. Ovdje vidim da je dosta dobro napravio. Recimo, tu sad možemo, ako želimo, izbrisati neki dio koji je višak. Mogu to napraviti, recimo. Pretpostavljamo da ovo nije dobro. I tu ću sam malo... Tako, malo sam popravio crtež. Kad sam zadovoljan, kliknem next. I dolazimo do kostura tijela. Opet ćemo to malo popraviti. Recimo da noga tu počinje. Tako, malo. Znači, ako ste pristali da se vaši podaci koriste za istraživanje, onda će i ovaj kostur, znači kako smo postavili, iskoristit će za poboljšanje budućih postavljanja koje će on raditi. Znam je recimo tu, oko je tu, drugo oko je tu. I recimo da je to dobro, kliknut ću na gumb next. Nakon toga ćemo vidjeti animaciju. Evo ga, super ga trči. Dosta je dobro ispalo. Ovdje super ga maše. Super je ispalo. Vidite ovaj dio koji sam uklonio, tu se sad više ne vidi. Da vidimo, možemo ovaj. I također, ako smo zadovoljni, možemo podijeliti taj. I ukratko, to je to. Znači, simpatičan alat, jednostavan za korištenje, djeca će sigurno biti oduševljena.